Evo pošto je 20 sati, po običaju da krenemo, svi su tu koji su trebali biti, a oni koji još nisu stigli će nam se pridružiti u narednih nekoliko minuta, pa da krenemo i sa večerašnjim webinarom. Danas je 5.2., 5. veljače februar 2018. godine i imamo nešto informacija. Moje ime Balint Varga i večeras ćemo proći prvo informacije, a onda ćemo malo govoriti o Skyway projektu, koje su sve mogućnosti, vjerojatno ima i novih ljudi među nama koji prvi puta slušaju ovaj webinar, svaki ponedjeljak od 20 do 21, nekada prekardašimo desetak minuta, ali ako ima puno važnih informacija, onda je važno da se i sve kaže nekome je puno nekome malo pa se nastojimo negdje između svima da, da udovoljimo naravno to nikad nećemo moći ali većini da dobijemo da dobiju, dobijete sve informacije evo kao što znate sinoć sam se vratio iz ukrajine Imali smo jedan krasa seminar, moj prijatelj Martin Juris, koji će biti, biti nam gost u Zagrebu na našem seminaru, je to odlično organizirao, jedan prekrasan hotel, okolica, Ukrajina je samo po sebi zanimljiva, mogao bi tako reći, samo ona procedura kad se prelazi granica, pet kontrola samo na ukrajinskoj granici, Desetak, petnaest auta, dva sata čekanja, ali evo sve smo to prošli i stigli smo na odredište. Bilo je veoma interesantno. Najviše sam otišao da se malo više upoznam sa članovima upravnog odbora i to je i rezultiralo korisnim informacijama, a i htio sam im ostaviti jednu jasnu sliku za našu regiju, evo, mogu se pohvaliti, mogu vas sve pohvaliti, radimo odlično, jučer smo prešli brojku od 4000 i to je veličanstven rezultat, svima vam čestitam, zbog toga jer mislim da smo sada postali jedna organizacija koja odlično radi, ja sam siguran da radimo vrhunsko, naravno uvijek se može i bolje i trudimo se i koliko možemo, ali uz pomoć vas svih lidera, mastera koji sudjeluju u ovom projektu imamo strahovito dobre i korektne odnose. Mislim da ćemo izgraditi još još veću budućnost i još veću organizaciju. <gled> oni su sada shvatili da imaju ovdje e, ravnopravne partnere, europske partnere, mi smo sada e, značajni u Skyway Capitalu i dobivat ćemo puno podrške i pomoći, pa ne, samo neke koje sam e, ovaj, uspio već i tamo dogovoriti. Dakle, e, bili su konkretni razgovori za našu regiju, što i kako radimo, tu su nas pohvalili da je to jako dobro organizirano, a i vidi se jer inače u jednoj regiji ako se naprave dva offline seminara i webinari svaki tjedan, to je njima dovoljno da se nešto radi, a mi radimo desetak do petnaest offline seminara i to je, to je super pripremamo, već se prevode materijali na našem jeziku, web stranica se priprema, to već znate, tako da ćemo i mi dobiti. Prvo će ići na hrvatskom, a onda kasnije ćemo vidjeti možda slovenski ili neki drugi jezik. Seminar u Zagrebu, evo u načelu smo dogovorili, Neće biti sada u trećem mjesecu jer i Netanđane i Vladimir Maslov, koji su članovi upravnog odbora sa kojima sam i bio tamo, će biti najvjerojatnije u Brazilu. U Brazilu i u Tajlandu i u Italiji će se sada potpisivati novi projekti, a da bi se potpisao jedan novi projekt naravno nije dovoljno naći se jednom i odmah potpisati sve znači to je jedan dugoročni proces od nekoliko mjeseci možda i godina ali brazil je izuzetno zainteresiran i zato junitski šalje maslova i netuanđane koji će tamo dogovarati tako reći junitski sve svoje raspoložive snage šalje u većinu zemalja gdje se pregovara jer jednostavno naravno on to ne može sam odraditi a Baburin se već i preselio u Indoneziju sada je trenutno na Tajlandu tamo pregovaraju sa onim glavnim inženjerom u Skyway ne znamo sada ime to je dobro od prvog potpisa ugovora nije prošla ni jedna godina dana, znači one ugovore što su potpisali u Indiji a evo čekamo, vrlo skoro će početi i to ne jedna nego nekoliko gradilišta. Kada se u jednoj zemlji, odnosno sada je vrijeme da se skupljaju i zaštićuju patenti i dozvole, ali u svakoj zemlji posebno još tehničke dozvole trebaju odraditi i to je na ono što se čeka, ali ubrzano se svude radi, zato u ovog trenutka još nemaju točan datum, ali može bilo gdje kreniti znači izgradnja. Da li će to biti Indonezija, Indija, da li Poljska, Njemačka, Maslov je govorio o Talinu, o glavnom gradu Estonije, vidjeli ste vizualizaciju Talina, tamo isto može krenuti izgradnja, znači samo su opet papirologija koji trebaju dobiti. Jako je važno, da kad se jednom tako u jednoj zemlji dobije papirologija da nakon toga onda neće biti problema, onda puno brže kad se e, dobije ta dozvola i kad se krene jedna izgradnja, onda druga izgradnja neće trebati nekoliko mjeseci da pokrenu i sljedeće, a naravno onda će i veći svi vidjeti kako to ide i sve će ubrzati proces. E, oni su sada e, njihova zadaća najvažnija, ja imaju dvije stvari. Da se proda ovaj ostatak dionica od nekih 125 milijuna dolara, a druga stvar da krene barem 15 izgradnje ove godine. Dakle, to su te dvije stvari. Kada se sve to krene, onda nakon toga, to je logički, bez ikakvih obećanja i bez ikakvih ne znam, preuveličavanja, dolazi će nam i dividenda, ići ćemo van na vanjsku burzu, i to je normalno znači da će tako ići. Što se tiče tokena, on je spreman, međutim malo je naš dragi Sergej Sibirjakov pre rano iznio neke informacije, ako ste možda pogledali onih 7 minuta zadnju, zadnju, njegov, zadnju njegovu izjavu, odnosno onaj videomaterijal, Junicki je sjedio iza kamera, pa je slušao kontrolirao ga i onda je sve normalno rekao jer firma se nikada službeno nije izjasnila da izbacuje token odnosno coin. znači on će biti bit će isključivo znači u prvom redu za vlastite potrebe dakle za plaćanje korištenje u transportu za platni sistem ali mi ćemo kao postojeći članovi biti, naravno, privilegirani i moćemo kupiti najpovoljnije pakete, što je nama jako važno. Neće biti obavezni, dakle, to je jedna, naravno, dodatna investicija koju ćemo mi moći kupiti. Ali u sljedeći šest mjeseci izjavili su, znači, neće staviti token na tržište samo iz jednog razloga a taj razlog je jer u kripto, na kripto tržištu ne smije biti greške. Znači, ako se jedna greška napravi, to više nema promjene i onda ne, ne bi valjalo. Dakle, idu sada fokusiranje na izgradnju, da kompanija stane na svoje noge, da ima vlastito financiranje i onda će izbaciti token, odnosno kriptovalutu a ja se potpuno slažem sa njima i meni je drago da i tako oni razmišljaju. Jer najvažnije je dugoročnost. Znači, kompanija kao kompanija ima izvrsne projekte i ja se slažem sa njima da za sve to treba i dobre pripreme, sam Junitskić 40 godina to pripremao, ali ne, sada je to planilo, krenilo je, raširili su se, maltene, evo, od Uruguaja, Brazila, pa sve do Indonezije, preko Europe, evo, Turske, evo, čak su spomenjali da imaju u Rusiji jedan ciljani projekt, ja sam to slikao, ali nikako nisam uspio slikati na, na dobar način ali nabavit ću ovaj tu prezentaciju od Maslova pa ćemo i to jednom proći uglavnom novi ciljani projekti rade se na tome ali je e, najvažnije od toga da ovi postojeći sa ovih 400 ljudi koliko ih ima sada u, e, i u Minsku i u, i u Moskvi San Petersburgu znači u tim uredima nisam znao da i u Rigi imaju isto urede, to smo i sad saznali i da, da, da se to znači maksimalno ovaj iskoristi. Vidjeli ste sigurno, ima onaj link na RSV sistem, da imate jedan šop, tamo se mogu naručiti majice, ali pazite jer to dolazi iz Moskve. Tako dakle, da ako naručite više možete platiti carinu na to. Ali ako naručujete značkice, ne znam, 5-10 komada, onda je to uvijek bolje tako nego jednu, jer uvijek sam se uračunavaju transportni troškovi. Ukrasi koje smo dobili za Božić, rekla mi je Jelena Kovalika koja je zadužena za taj dio, da se mogu naručiti, nije mi znala točno cijenu reći, ali će javiti, jedan paket je 52 komada ako neko bude htio. Donio sam značkice do 15. svim liderima i masterima i ja predlažem da to u Zagrebu na seminaru da vam predamo. Tako da imamo sve značkice. A ostatak koji su postigli sada prvi pa drugi treći mjesec koji bude postigao će Jelena donijeti u Zagreb tako da ćemo za svakoga da niko ne izostane imati značkicu. jedino što više za lidere neće e, raditi značkice i na taj način e, znači od mastera pa na više će biti e, značkice e, što se tiče tokena još jednom ću ponoviti e, nemaju određen datum znači u sljedeći šest mjeseci neće izdati znači za za prodaju i pravo vremeno će nam javiti. Tako da se možemo fokusirati na ove dionice koje ima. Još ne znamo koliko će biti, može mjesec, mjesec i pol dana, ali ni te datume ja više neću spominjati. Promjene faze, jer evo, Sergej je više puta govorio, pa bolje da sačekamo službeno, uvijek ćemo imati barem 15 dana roka, a to je sasvim dovoljno da se neko verificira i da kupi. Evo, dakle, znači seminar u Zagrebu ćemo ili 7. ili 14. raditi u četvrtom mjesecu, dakle u travnju. Ako se čuje muzika, onda je vaš pretraživač probajte se isključiti pa vratiti nazad, zatvoriti pretraživač, onda mislim da će prestati. <gled> da vidimo šta smo rekli. Evo, uglavnom, to bi bile ovako ukratko. informacije, ako se nešto još umeđu vremenu sjetim, ću ovaj reći. Što se tiče projekta Skyway-a, da malo prođemo kako je sve to zamišljeno i zbog čega smo mi ovdje mi znamo da danas je jedan problem što se tiče prometnih gužvi koji je nerješiv u većini gradova dakle čak ja nisam ni čuo neke gradove i mjesta da su rekli da imaju, imaju zasada rješenja i na taj način eh, gradske vlasti države pokušavaju na sve moguće načine rješavati. A evo baš sada još jedna informacija što su rekli da SkyWay kada nastupa eh, i kada se predstavlja nekome, eh, nekom gradu odnosno državi, onda oni nikada ne idu sa tim pristupom da će oni zamijeniti postojeći nego da će riješiti neke probleme dakle ulaze na jedna malena vrata lagano dakle da neće sada izbaciti željeznicu izbaciti cestovni promet što naravno stvarno bi bilo i besmisleno jer idu, idu na lagani način da riješe neke prometne čepove i to, to oni vide jednu veliku šansu da u svaki grad u svijetu mogu tako ući sa nekim projektima. Dok je recimo jedan projekt, onaj Hyperloop, sad su ga izračunali da je on jedino isplativ ako je 300 km minimum jedna dionica. Dakle, samo u tom slučaju i to moraju biti baš dva tri dobra grada, znači samo bi tada bio isplativ. Iako Hyperloop je testiran samo sa nekoliko metara, dakle još uvijek je teorija, i što kaže Junicki, još to znači, nije sazrelo vrijeme za, za upotrebu takve tehnologije. Znači, ko zna, možda još 30, 50, 100 godina to neće ni zaživjeti. Tako da ovo što čujete, da ne znam, evo baš su mi neki poslali, da u Beogradu će se graditi hiperlup i tako, novine što napišu, to to sve naravno nije istina jer sljedeći 20-30 godina sigurno neće biti. A u gradu za grad to apsolutno nije. Dakle, to je teoretski brzina preko 1000 km na sat i to je za udaljene gradove, ali kažem preko 300 km i to im je jedan od velikih problema jer cijena je više stotina milijuna dolara i to je strašno, strašno puno. Dakle, Skyway ima jedno prikladno rješenje za sve ove probleme što se nalaze, da li na zapadu, Americi, Europi, na istoku negdje, Indiji, Bangladeš, Vijetnamu, Laosu, gdje sve to, ovaj, te mnogoljudne zemlje gdje nije razvijeno, ili što kažem na Tajlandu sada, na Tajlandu imamo jedan problem kao da je vrijeme stalo tako oni kažu i sada je jedan novi projekt gdje se pregovara znači ovaj od Bankoka, pa skroz Kuala Lumpur i do Singapura Evo to možete na službenoj web stranici naći ovu sliku i to će isto biti jedan veliki projekt pogotovo ako to budu sada potpisali ali Tajlanđani su izuzetno zainteresirani za to današnje izgradnja i rješavanje tih prometnih kolapsa pokušavaju sa vrlo skupim rješenjima poput ovakih cesta, ali to je uvijek još, uvijek se stvaraju guže, pogotovo u prometnim čepovima, znači kada ljudi dolaze i odlaze na posao i to uvijek stvara jedan veliki problem. Jer današnji E, današnji promet e, da li pa ne znam šta bi rekao možda, možda je to kod vas e, da da mislim da kod drugih se dobro čuje današnji problem tih prometa je taj što je jako skup za održavanje i e, jednostavno nije isplativo to održavati tako da čujemo često da se neka željeznička linija ukinula evo koliko autobusnih linija samo u Hrvatskoj ja znam koje su ukinuli nekad je bilo ne znam 15 linija sada ima 3 linija u istom tom pravcu jel recimo osijek Sarajevo već 15 godina nema izravne linije ni željezničkog ni ovaj autobusnog prijevoza jel i, i to, to je uvijek znači uvijek se štedi na tome onda ljudi se e, snalaze kako znaju i umiju e, veliki problem danas je zagađenje okoliša znači sve su to fosilna goriva benzini dizeli e, ako se desi neka katastrofa onda je to još, još više a naša kompanija Skyway evo junitski je e, jednu poruku dao samo da nađem sada baš da pročitam kaže ovako kada bi to je riječ Junicko koji nam je prenio jedan član upravnog odbora Solar Frantižek kada bi danas rekli sve što radimo i sve što ćemo postići ljudi bi prodali kuću, auto i sve bi uložili, a to mi ne želimo. Kaže, Skyway nije samo transport, nego puno toga što će se u svijetu desiti i promijeniti. A Junitski će reći sve na vrijeme. Dakle, mi imamo posao sa jednom takvom kompanijom i uzeli smo dionice i uzimamo dionice po tako povoljnim cijenama, kad krenu te izgradnje tih pametnih gradova, znači mi investiramo u jednu čistu svjetlu, svjetlu budućnost. I po meni danas je to jedna najbolja dugoročna investicija koju možemo imati za sebe. Naravno, svaka investicija nosi određeni rizik sa sobom. Ja mislim da što se tiče rizika u Skywayu, da je sada više vremenski rizik, jer oni koji su 2013. 2014. investirali ili onaj Rus koji je prije 16 godina ostavio nekoliko milijuna, on naravno dugo godina čeka, ali tada je bilo vrlo nesigurno da li će Skyway uspjeti, da li će uspjeti napraviti ekopark, da li će moći sastaviti vozilo, da li će to funkcionirati, da li će to htjeti, što je najvažnije, države. A mi smo sada e, se uvjerili, 1. i 2. 7. u Minsku, u Ekoparku, vidjeli smo, Kristijan i ja, da su ta vozila prava, da se voze, da se prevoze. E, sada vidimo na e, službenim stranicama, na YouTube stranicama, na Vimeo stranicama, e, vidimo sve te ciljane projekte, koji uskoro kreću i izgradnju. Dakle, sada ostaje nam samo vremenski rizik. Da li ćemo moći unovčiti naše dionice za godinu, ili za tri godine, ili za šest mjeseci, to u ovom trenutku nitko ne može točno reći, jer se svaki dan može dogoditi neko čudo. Neke birokracije u nekim državama nas mogu malo prikočiti, pa šest mjeseci godinu dana duže traje, ali može doći investitor i reći, evo, imate 125 milijona, ja želim kupiti pola od toga. I ono će šest, še, pola vremena e, skratiti za izlazak na vanjsku burzu. Ali ono što ja znam, da oni koji sačuvaju svoje dionice neće zažaliti. E, naravno svako može raspolagati sa dionicama e, kako god želi, ali e, neće ih ljudi htjeti prodati kad to bude imalo veću vrijednost, znači ne samo 1 dolar, nego 5, 10, možda 20, možda i više, to nitko neće željeti prodati. Jer će se zadovoljiti sa dividendom, eventualno mali postotak dionica će prodati. I zato oni kažu skupljajte dionice koliko god, jer svaka će zlata vrijediti. Tako da mi investiramo jednu potpuno čistu budućnost, jednu novu generaciju transporta koja izgleda potpuno moderno, lijepo, funkcionalno. Sada znamo da dobivaju sve te dozvole. Anatolij Eduardović Unicki je znači pokretač svega. 40 godina njegovog rada rezultiralo je u prošle godine, evo nije prošlo još godinu dana, potpisom prva tri ugovora, a sada znamo da ih ima preko stotinu koji su već i sa 15%, jer neće potpisati ugovor s nikim ko ne uplati 15% od iznosa, a ima mnogo projekata koji su već više od pola uplatili, kao što je i izgradnje u Abu dabiju pametnih gradova. Već 2001. su počela prva testiranja u okolici Moskve, u San Petersburgu, u zračnim tunelima i tamo su već isprobavali ovu tehnologiju, a od onda brojne diplome, brojni znanstveni radovi koje je napravio i unitski urodili su plodom, certifikati o sigurnosti, razne dozvole, patenti koji su zaštićeni u Kini, u Indiji, Australiji, Japanu, Bjelorusiji, Europskoj uniji, dva svjetska patenta. Dakle to su sve dozvole koje sva ta papirologija naravno mora proći, certifikat o sigurnosti za UniBike 15 12. pa za UniBus isto tako to su sve dobili, postali su članovi u privredne komore Bjelorusije, među 200 najvećih kompanija su odmah na startu. Tehnologija koja se radi je potpuno nova, dakle neće se koristiti postojeće šine, sve novo, znači od vozila, od konstrukcije, evo vidite, same šine su specijalne, imaju čeličnu glavu, 260 sajli, ispunjeno betonskom gumiranom smjesom između dvije cijevi koje će biti za komunikaciju, za znači energiju, električna energija, pojasni internet, blockchain tehnologija, znači pomoću te tehnologije će se pogoniti odnosno davati i dobivati informacija u vozilima svata tehnologija je napravljena da bude ekološki najčišća koliko god je to moguće i naravno sa najmanjom potrošnjom meni se ovo sviđa da pri brzini od 150 km na sat ako se pređe 100 km udaljenosti sa tri putnika ovo vozilo potroši ekvivalent 3,5 decilitara benzina. Što je nevjerojatno. Ali ova tehnologija koja pruža niz prednosti u odnosu na današnju, to ćemo moći i vidjeti. Ali evo po testiranjima se to pokazalo da je tako konstrukcija u eko parku dakle da vidite da smo stvarno bili tamo to nismo mi napravili ovako u dvorištu stvarno je bilo u minsku ima na baš sam gledao na mobitelu moram očistiti na, ja mislim čak da ima i tisuću slika smo napravili tamo što se tiče aerodinamike prije prva vozila su nisu bila aerodinamične jer nisu ni išla brzo a tehnologija bila u začetku. A sadašnja tehnologija, ako se vozi recimo sportski ili trkači automobil 300 km na sat, 90% energije ide baš na aerodinamiku. Međutim, kada se postavi vozilo na drugu razinu, dakle nije na tlu, onda je taj koeficijent otpora zraka daleko, daleko manji, u odnosu na vozila na tlu, i nijedno vozilo na tlu ne može premašiti dakle, ovaj, ovu, ovaj koeficijent. Tu možemo vidjeti razna vozila, znači izvedenice do 500 km na sat, gradski idu i transportni za, sa 150 km na sat, i to će po raznim projektima kako budu naručitelji naručivali, tako će se i raditi. Ide se na to da se ide na obnovljive izvore energije, solarne, ali više vjetroelektrane, koje će proizvoditi električnu energiju za potrebe za pogon ovih vozila. Naravno, uvijek se može i gradska struja provesti, ali Skyway će prvo predložiti obnovljive izvore. Zato što je to već isto testirano, ovo je isto slika iz Eko Parka, <gled> naravno simbolično je to napravljeno, ali e, svi projekti, pogotovo međugradski, će naravno moći ići tako. <gled> Niz je prednosti zašto je na višoj razini, i zbog sigurnosti, najviše zbog prometnih gužvi, znači rekli smo aerodinamiku, tu dolje možemo vidjeti ako vozilo se kreće na tlu i bude neka poplava, to je već veliki problem. A sa ove strane desne možemo vidjeti UniSpeed koji može prevoziti čak i do 500 putnika do 25 metara valova, nakle čak i oni kažu i tsunami može, ne, ne, neće naškoditi ili potres po Richteru 9,8. Znači stvarno su obećavajuće brojke i nama to još nevjerojatne, ali uvjerit ćemo se svakako jednog dana i u to. Razne izvedenice, nisu prepreka uvale mora, rijeke, prijevoz preko otoka, jer do 35 metara visine se mogu raditi nosači na kojima znači, idu, idu, te strune, oni kažu te specijalne šine. Za gradski prijevoz isto napravljen, bit će napravljene i specijalne stanice gdje će ljudi moći doći pristupiti ovim vozilima i svakodnevno se prevoziti. Jedna prekrasna stanica koja će biti iti je građena sada u Abu Dabiju. to je baš ovako stvarno moderno, futuristički, iako je to već sadašnje Zatim za prijevoz raznog vrsta tereta, ovo je baš primjer za europalete. Dakle implementira se direktno u skladište, u proizvodnju i tamo se e, programira i daje se blockchain tehnologijom naredba e, gdje je ta vozila u u trebaju ići kako će se širiti ta mreža tako će biti sve više i više mogućnosti jedino je zračni prijevoz zasada brži u odnosu ali daleko daleko skuplji baš ima jedna slika koju ćemo ubaciti u prezentaciju tako evo ovo je baš iz urugvaja jedan preliminarni projekt gdje se može vidjeti da Moderna, modern transport, nema prepreka, a dok kamioni gore, znate kakve su ono, opasne krivine bez branika, dakle, vrlo, vrlo opasna situacija. U skyway -u je jako važna sigurnost, da, i kaže Junicki, ovdje ljudi neće ginuti, i to je kad pogledamo, više stotina tisuća ljudi pogine svake godine u svijetu a milijuni ih budu imaju znači ili postanu invalidi ili imaju teške posljedice od sudara Jedan, jedno vozilo ova slika ilustracija baš predstavlja potpuno zeleni okoliš dakle Čisto, čistom energijom se pogoni, ne zagađuje ništa, ne smeta životinjama, prirodi, dakle i floru i faunu, ostavlja netaknutu i što manje se upličemo u prirodu u odnosu na sve ovo ostalo. Sad se pojavio jedan članak na RSV da koliko ove ceste prometnice su napravile u prošlih stotinjak godina, problema i životinskom svijetu i promijenili su e, i klimu i zagađuje se samo sol koja se prosipa ulazi u vodu i dobiva se dva do tri puta više nitrata, nitrita u pitku vodu i to je isto stvara jedan veliki problem. Po lokalnom stanovništvu 70 kg soli se prosipa na, na, na cestu i to isto predstavlja jedan problem za zdravlje ljudi. Ovo su luke koje junitski isto već ima potpisano nekoliko projekata. Dakle rješenje problema luka, pogotovo velikih luka u Bankoku, ovaj, u Indiji, sada u Emiratima gdje se za ukrcaj i iskrcaj čeka i do mjesec dana a ove luke mogu to riješiti tako reći u 24 sata i evo jedva čekamo izgradnju ovih luka koje će ići jako brzo. Tu imamo usporedbu, evo sad ćemo imati prevedeno na hrvatski jednu brošuru i nadam se da će to biti gotovo do seminara u Zagrebu. Kako je usporedba cijena koštanja, u odnosu na klasičnu željeznicu, kamionski transport, metro, zatim magnetnu, ovaj, magnetne brze vlakove, pa što se tiče zagađenja okoliša, troškovi održavanja i naravno sigurnosti. Dakle, to je isto jako ovaj, modernije. Kada bismo usporedili Skyway tehnologiju sa postojećim prometom, to je najbolje usporediti sa jednim običnim telefonom, gdje su morali okrenuti brojčanik, nazvat nekoga i sa današnjim pametnim telefonom sa kojim možemo puno toga odrediti, upaliti svoj klima uređaj na drugoj strani zemljene polutke možemo napraviti evo, danas preko wi i tako, tako funkcionira i ova tehnologija. Jako je bitno da su se u Skywayu odlučili već i 2016. predstaviti čitavom svijetu i to su učinili na najvećem sajmu željeznica u svijetu, a to je Inotransajam u Berlinu i ove godine isto će biti, mislim 29 a to će biti nakon ekofesta koji će biti početkom sedmog mjeseca u Minsku, gdje očekujemo oko, oko 10.000 ljudi. Poslije Berlina su se predstavili u desetak svjetskih izložbi, Australija, Indija, Indonezija, zadnje je bilo sada 6. do 8. 12. u Moskvi i rezultiralo je tome da je Junitski išao Ukremljen na razgovore, nemamo informaciju o čemu su razgovarali. Kažu da su u početku puno tih informacija davali van. Međutim, uvijek je bio jedan problem i sad su se odlučili za više e, informacija da ostane posnovna tajna, jer uvijek im je samo to stvaralo problem, kad su nešto preuranjeno dali, onda su imali problem i to više neće raditi. 29.11. se otvorio taj Eko e, Tehnopark u Minsku, odnosno u Marini Gorka, 65 km od Minska, na 35 hektara. Evo sada je Maslov rekao da ovih 16 km u produžetku se i dalje radi. E, još za 22 km nemaju građevinske dozvole i to su zatražili. U početku nisu mislili da će toliko trebati, pa se to produžilo i ministar, neki ministar u Bjelorusiji ih je zakočio, a oni, njihov dobar prijatelj sa kojim komuniciraju je zamjenik tog ministra, pa evo on im izlazi u susret, isto se rješava znači, ta papirologija. Jel? Na taj ekotehnopark oni jako puno ulažu, još treba oko 100 i nešto miliona dolara u izgradnju tog ekoteknoparka, a to je naš zadatak, dakle, da, da se ove dionice prodaju što prije, jer od toga će se financirati daljnja izgradnja ekoteknoparka. Imamo razne slike, tu vidjet ćete ako budete se odlučili, organizacije će izgledati biti iz Budimpešte, Ovi dana ćemo rezervirati oko 150 kreveta u hotelu Belarus, gdje smo mi bili prošle godine, a onda ćemo organizirano iz Budimpešte avionom ići u Minsk i e, provesti tamo tri nezaboravna dana. Evo još slika iz Eko parka, to ćemo ako brzo proći. Jedno što sam ja slikao, to je za teški teretni transport, zatim za laki teret, pa onda jedan unibus u pravoj izvedbi, pravoj veličini. Kasnije smo i sjedili malo u njima. Ove godine ćemo se moći provozati sa unibusom, on će ujutro krenuti, vozit će čitav dan, tako da se svi mogu ovaj, sjesti i isprobati. Može će i staviti nekoliko unibuseva, a ja bih volio i bajku isto se provozati, kažu da je jako udobno, onako čovjek se osjeća kao da lebdi, nema onoga e, truskanja, e, razne su izvedbe. trak predstavljen u Minsku 3. do 5. desetog, kasnije 6. do 8. 12. u Moskvi je isto predstavljeno. A evo jedno, jedna vizija slikara iz 1914. godine koji je oslikao Moskvu u budućnosti za 200 godina i on je tada već predviđao da će biti jako gusti promet u Moskvi i da će gradske vlasti morati podići na višu razinu i da će to biti za točno 200 godina 2114. godine. Evo, Junitski je to preduhitrio i smanjio za 100 godina jer već 2014. ekotehnopark počeo se graditi i sada već možemo reći da će to ovaj odmah i funkcionirati. Postoje razni ciljani projekti, neki su isprojektirani, neki su pripremi, neki čekaju financiranje, ovo je jedno iz Budimpešte, pa onda znamo da i u Australiji sad su opet rekli da možda i Australija bude među prvima. Australiji je kočilo ovaj, samo ta papirologija. Ovo je projekt iz Indije, znači Hazari Bag, ranče dva grada, zatim brza pruga, ministar prometa Indije, ministar vanjskih poslova, odnosno mislim da to ambasador Indije, konzul e, pametni gradovi u Indiji 90 pametnih gradova Indija želi izgraditi e, mi se nadamo da ćemo i mi dobiti jedan dio kolača u toge pa nek bude 5 ili 10 takih gradova to su ogromni projekti vrijedni milijarde milijarde dolara e, i zato je Indija nama jako važno tržište zato osim toga Indija planira i 4,5 miliona kilometara autocesta izgraditi, odnosno puteva, Skyway puteva, sve, sve, ono što je potrebno za modernizaciju ove velike i mnogoljudne zemlje. Ovi pametni gradova ima raznih izvedenica i na taj način jedini, jedino ovaj transport koji, koji može povezati jedino Skyway ima tu tehnologiju. Dakle sve, sva konkurencija od linearnih gradova uh, koja se gradila do sada i koja se gradi nemaju rješenja povezanosti, znači Skyway je tu jedini na svijetu. <clears throat> Zato se Emirati su se i odlučili za Skyway izgradnju i u Abu Dabiju će se graditi ti pametni gradovi, dakle ove godine će započeti, a možda i završiti neke dionice u ovaj, toj jako bogatoj zemlji. Ovo će biti prekrasan projekt, to će još više povlačiti turiste da idu vidjeti, a dionica od Abu Dhabija do Dubaja će se isto graditi, kažu da će to biti znači, nekih 12 minuta sam je Lama je isto zainteresiran, odnosno dao je blagoslov gradskim vlastima da se napravi isto tamo dionica. Njega posjeti oko milijoni pol ljudi godišnje i od aerodroma do Dalai Lame ima neki 30 milijuna dolara projekt koji će se isto trebati dakle, izgraditi puno novih projekata koje su pripremi, znači Brazil, Uruguay, Filipini, Slovačka, Mađarska, Kazahstan, Italija, Njemačka, Švicarska, to su isto sve projekti gdje će se potpisivati novi ugovori. I kao što sam već i rekao, dakle u 2018. godini sada pokreću 10 do 15 ciljanih projekata koje će ići u izgradnju. Evo, prije što odem na drugu prezentaciju, samo da odgovorim Denisu, e, ovih 5%, pa evo ja sam sada bio malo zauzet ovih dana, ali ja mislim da ću e, sutra poslati kod Rašovu, pa ćemo dobiti onih 5% e, za ovu akciju što su dali kada smo bili u Slovačkoj. Dakle, nisam još poslao, čekao sam da mi svi pošalju, moram pokupiti u mailu, u ovim messengerima svugdje mi šalju, tako da ću to postati pa će se pripisati. Nije se prolongirala deseta faza, nego rekao sam na no početku da je Sergej malo preuranjeno to spominjao, on je čak rekao da će biti u 11. mjesecu. Vrlo je jednostavno, znači kad se proda određeni broj dionica, onda se ide u sljedeću fazu. Dakle, kada prodamo, ne znam sada koliko je to, mislim 25 milijuna dolara dionica, onda idemo dalje u sljedeću fazu i to je znači sva računica. Dakle, kada završimo 15. fazu i prodamo 15. fazu, bit će 1 naprema 20 diskont i onda, onda se nakon toga će se ići na vanjsku burzu. Dakle, uvijek je važno reći, ako se nešto kaže da je moguće, to nije 100% dakle tako. Jel? Znači, moguće je, ali nitko sad ne može reći točno datum izlaska vanjske burze ili nešto. Dakle, mi možemo reći da očekujemo za godinu dana, za 5 godina, za šest mjeseci. Jel? Ne treba tu uzimati zdravo za gotovo, jer tako i kažemo. Nikada ne kažemo da je 100% sigurno. Što se tiče dionica, znači sada smo još u desetoj fazi i dobro je da, što bi rekli, se drže ovu desetu fazu, jer već je interes uvijek kada ljudi mogu dobiti više. Dakle, što više da, da, prodaju dionica. Nama je to sve jedno, naravno firmi nije, ovaj, njoj je interesu da proda sa što manje. Ali e, drže se te faze i oni idu sve po planu. Dakle, samo o nama ovisi. Zato ćemo i dobivati e, sve veću i veću podršku da se što prije prodaju ove informacije. E, dionice će se moći prodati na vanjskoj burzi preko Skyway Capitala. Dakle, ili preko vlastitog brokera to će svako ovaj moć sam odrediti. Ja neću tražiti druge brokere, ja ću ostati u Skywayu. Ako danas kupimo e, paket Inotrans, evo sad ću ponovo objasniti, pojasniti e, ovaj paket, on je nazvan po Inotrans berlinskom sajmu. E, prvi put kada kupimo, dobijemo 90.000 dionica u ovoj fazi to vrijedi. Drugi puta dobijemo 120.000 dionica, a treći, četvrti, peti, šesti, deseti put dobije se tisuća dionica. Ja znam da vama na četu kažu da četvrti put počinje iznova, ali to su neinformirani i ja sam upozorio na to da ljudi koji rade na četu da nemaju te prave informacije. Mi smo to u praksi isprobali i četvrta i peti paket i šesti i dalje se dobiva 160.000 dionica. Evo, to je sigurno provjerena informacija. Za oni koji žele samo uzeti neki manji paket, imamo Business Start. On košta 600 dolara, možete ga platiti u dvije mjesečne rate, dobijete 48.000 dionica. Ako ga platite odjednom, pripisat će vam se još 9.000, dakle imat ćete dva certifikata, i ukupno 57.000 dionica. Za veće investitore imamo pakete od 5.000, 10, 25 i od 50.000 dolara. Dakle, za 5.000 dobijemo 600.000 dionica, za 10 400, za 25.000 3.625.000 i za 50.000 dolara dobijemo milijuna dionica za djecu, ako netko želi kupiti na ime djeteta, svejedno je da li imao nekoliko mjeseci ili pol godina, može se kupiti i možete izabrati jedno od dva paketa. Prvo trebate upisati, verificirati vaše dijete i tada možete uplatiti pakete. Imamo mali paket od 65 dolara mjesečno, gdje dobijete 49.725 dionica. Ako platite dvije rate, potpuno je sve jedno koju, odjednom, da li prvu, drugu, petu, šestu, dobit ćete dodatni 7.500, a ekstra bonus 1275 dionica dobijate ako sve rate platite na vrijeme. Dakle, ukupno trajanje je 9 mjeseci, 585 dolara vrijednost, diskont je 100, znači za dolar dobijete 100 dionica, 58.500 dionica. Vi raspolažete sa dionicama dok vaše dijete ne bude punoljetno, možete i prodat prije toga ako želite, ako ne, onda kad postane punoljetno zatraži se zahtjev i prepiše se na njega. Sljedeći paket je 150 dolara mjesečno i diskont je 120, što je jedan od najboljih diskonta u tom segmentu, 162 tisuća dionica, znači sa svim tim bonusima. Velike pakete možemo uzimati i na mjesečne rate, znači 5000 dolara paket na 10 rata, 500 dolara mjesečno. Ovaj od 10.000 ide na 1.000 mjesečno, pa 2.500 i 5.000 dolara mjesečno. Najmanji paket koji možete uzeti na rate je 25 dolara mjesečno, znači košta 10 mjeseci, ukupno 250 dolara, i dobijete 18.750. Osnova tog paketa je 16.250 a bonus od 2500 možete ostvariti na dva načina. Jedan, kad kupite paket ili platite prvu ratu, učlanite dvije osobe koje će također kupiti jedan od ova četiri paketa. Ili da prve dvije rate platite odjednom, znači 50 dolara i onda vam ostane još 8 mjesečnih rata po 25 dolara. Tako je i senior paket, 8 mjeseci po 50 dolara, Steady 10 mjeseci po 100 dolara, 95 tisuća dionica i biznis je na 9 mjeseci po 200 dolara, znači ukupno 1800 dolara i 189 tisuća dolara. Oni koji imaju od ranije dva investitora moraju li ponovo ostvariti taj uvjet za kupovinu ovih paketa i dobiti bonus? Da. Za svaki paket treba imati dva investitora. Ako imate dan ranije upisano nekoga i on kupi poslije vas, to vam nažalost ne vrijedi. Dakle, kad vi platite paket prvu ratu, nakon toga smijete upisati i onda on kupiti u roku od 30 dana. Tako im je pravilo i to nisu mijenjali i pisali smo u support koji su imali već partnere pa su naknadno uplatili, nije vrijedilo i evo, znači to je njihovo pravilo i moramo se pridržavati toga. <gled> Za partnere koji su ostvarili zaradu od bonusa, od kompenzacijskog plana, su dali na raspolaganje četiri različita paketa od 250, 400, 1000 i od 1800 dolara. Dakle, tu možete dobiti malo povoljniji diskont. Dakle, to možete taj paket kupiti samo sa bonus računa. Ako vam vaš sponzor prebaci sa svog bonus računa na vaš račun, vama će to sjesti na main, na glavni račun, ne na bonus, tako da onda ne možete kupiti. Ali vaš sponzor može to napraviti. U tablici imamo već pakete od 15 dolara, naravno sa diskontom od 20, znači najmanjim diskontom do 150.000 dolara, gdje je diskon 175 to je u i najveći paketu Skyway Capital. Ako želite, možete i tu sebi izabrati neki od paketa i kupiti. Za sve investitore koji kupe paket od 5000 dolara ili više, u njihovu čast se zasadi jedna vočka u ekoparku, dobijete jedan natpis sa vašim imenom i ako budete išli o ljet, ovo ljeto u eko park možete si pronaći ovaj dobijete čak i e, putokaz kako možete doći do, do svoga na info, cent, info e, centru da gdje tako da nađete svoje drvo pa se možete i slikati sa time 5 e, puta po tisuću ne ne to je Inotrans paket i ne daju. bilo je akcija kada se moglo i za manje zato ima toliko paketa pa su nekada i po 1000 dolara dobili jedno drvo ali to je još bilo prije nego što sam se ja uključio imamo za skyway capital dakle certifikat kada otplatimo jedan paket dobijemo jedan certifikat u pdf -u, i ako ga želite onda ga skinite iz back office jer nakon određenog vremena će vam ga prekrižiti, jer Skyway Capital pošalje novce u holding, onda taj certifikat više ne vrijedi. Nakon toga za 10 dolara možete kupiti i naručiti sebi od holdinga. Čini mi se da je Maslov jučer spominjao da je ovaj Euro Asian Real Skyway System Holding Limited 1 rasprodan i da je samo holding 2 se još prodaje. Dakle oni su izdali ukupno 133 milijarde i od toga 49% se prodaje. E, tako da je to tu negdje oko 60 65 milijardi koje, koje se e, prodaju i e, dakle ništa više dionica oni neće prodati, mogu samo manje prodati ali to je vrijednost još 125 miliona dolara i kad to prodamo, onda se zaključuje financijska konstrukcija i dionice se neće moći onda prodavati, kupovati sve do izlaska van na vanjsku burzu. Dakle, unutarnje burze neće biti jer ne mogu dobiti za to dozvolu, to bi trebalo ovaj, otvarati ne znam, i banka i još nešto i odustali su od toga jer žele sve legalno raditi. Dakle, 5 centi će biti zadnja cijena u 15. fazi, a onda ide se na 1 dolar i dakle tek na vanjskoj burzi ćemo onda moći prodat, ali minimum za 1 dolar ili već koliko bude ovaj, u sljedećih nekoliko mjeseci. Vi dobijate od Euro Asian Real Skyway System Holdinga još jednu potvrdu sa potpisom Junickog da ste vlasnik tih dionica kada ste kupili po startnim brojevima. <clears throat> uh, dobro, ovo je čista jedna usporedba da smo 2010. kupili Bitcoin uh, za 1000 dolara. Evo danas je Bitcoin malo pao, ne znam koliko je, nisam pratio ovih dana. Dakle, ne bi imali 195 milijuna, imali bi možda 85 milijuna dolara, što je isto izuzetno puno. Jel? Tako da ako ste u Apple, ali Apple je trebalo 100.000 dolara minimum investirati, danas je to negdje oko pola milijuna dolara samo sa 100 dolara. Primjer, u 2020. godini, ako Skyway dionica bude na burzi 15 dolara, vi ste ga sada kupili za 1000 dolara, 10 mjeseci po 100 Uh, imate 95.000 dionica puta 15, to je imovina vrijedna 1.425.000 dolara. E sad, ako želite prodati dio tih dionica ili sve to možete, ako ne, imat ćete dividendu i po nekim proračunima od 1 do 4% kaže da bi mogla biti dividenda, odnosno 20% od ukupne neto dobiti kompanije će se isplaćivati u dividendu. Što bi bilo nekih 28.500 dolara godišnje ili 2.375 dolara mjesečno, što je sasvim ovaj dobro. Da, Miki, moguće je i to, moguće je znači i za 20 mjeseci, ali mi se nadamo da ćemo i mi ubrzati, prodaju, a vjerujem da će ovi veliki investitori koji su investirali u indonezijske projekte, eh, oni su zainteresirani, ali čekaju da se to ovaj, počne iz, izgradnjati. Jel? Evo, eh, nekada davno, 76. godine, osnovan je Apple, pa 98. Je Google, pa dvije i četvrte Facebook, dvije i treće Alibaba. To su isto bile ideje praktički iz ničega. Naša ideja sada već na samom startu u 2017. 2018. godini već imamo jako puno toga. Lako je moguće da Skyway postane jedna od najvećih, možda i najveća građevinska kompanija u svijetu i ja vjerujem da će naše dionice pa nek ne vrijede 150-170 dolara, ali već sa 10-20 dolara će biti izuzetno ovaj važno. I tada nam neće biti važno jer smo čekali jednu godinu ili tri godine, bitno da to bude prava dionica, a ne da prolazimo kao ovi ovaj, sa tim raznim mrežama, kriptovalutama koje samo se čeka da li će biti ili neće biti, a po svemu sudeći neće biti ništa od, od puno toga. Ja sam zato i toliko vremena investiram u Skyway jer znam da je to stvarni realni projekt. Zato i putujemo toliko po raznim tim seminarima da dobijemo sve informacije da budemo u toku tih projekata i mislim da je to jedan fantastičan projekat koji se jednom nudi u životu. Nedavno je jedan moj prijatelj uložio nekoliko tisuća dolara, našao je posao preko interneta i onda nakon četiri dana je ustanovio da više nema te stranice. Pa meni je žao, ali ja u takve poslove ne ulazim više nikada. Čak ni 100 dolara neću investirati u to gdje se obećava sve, a ne znate šta je u pozadini. U Skywayu znamo šta je u pozadini, znamo kako funkcionira, znamo da je to sve realno i pravo, znamo da i junitski i članovi upravnog odbora njihov je glavni cilj da se pokrenu gradnje, da potpisuju nove ciljane projekte, da se Skyway proširi, da Skyway neću reći zavlada svijetom, nego da većina ljudi u svijetu može koristiti blagodati ovog prijevoza, da može živjeti u čistim zgradama i meni je jako velika čast da ja mogu pripadati i da sam doprinio tome, da li sa svojom investicijom ili sa svojim radom u tome potpuno je nebitno, ali svaka kupljena dionica vi ste doprinjeli jednoj čistoj, zdravijoj budućnosti, koja će bitno promijeniti svijet, da se što manje, zagađenja dovede i da udišemo čisti zrak i da ostavimo našim budućim pokoljenjima i nešto lijepo, čisto i zdravo, a ne samo ovaj, brza zarada i zagađenje svega. U Skyway Capitalu postoji jedan kompenzacijski plan gdje mi možemo postići neki uspjeh, možemo nešto i zaraditi možemo kupiti više dionica. Evo sad je baš Solar František, on je radi u Slovačkoj i Češkoj, kaže da je vrlo malo investirao, ali od svog rada već tri godine radi sa Skyway Capitalom, je uspio 45 miliona dionica kupiti, to može i pokazati onima koji ne vjeruju. Dakle, isplati se i raditi, ali imaju investitora koji ne žele, ali evo da pokažemo da se može i tu nešto postići. U, malo sam povećao. Vi kada se registrirate u SkyVe Capital, registracija je besplatna, tako će uvijek i ostati. Nema mjesečnih članarina, obaveza, sve ono što nas nekada guši u tim raznim poslovima ovdje transparentno možete godinu dana posmatrati i onda kupiti kada vi to odlučite. Kada kliknete na partnerski status, otvorit će vam se referal link i možete registrirati neke osobe. Dakle, nema binarnih sistema, ova kompanija nije im u interesu da zarade sa ovim kompenzacijskim planom, nego u interesu da motiviraju postojeće investitore da nađu nove male i velike investitore da se rasproda osnivački kapital dionica, osnivačkog kapitala, da se ovaj projekt završi. Dakle, to je cilj dakle, da se završi projekt i da izađe se van na burzu. Kada vi uključite u prvoj liniji neke ljude, imate 15%, u drugoj liniji 4%, u trećoj liniji 2% i u četvrtoj liniji 1%. Ako investirate 100 dolara i nađete dva investitora direktno sa 100 dolara, vi ste konzultant, tada dobijate 15%, 5%, 3%, 2% i 1% do pete razine. Ako želite postati lider, Malo ćemo povećati, ali ne tako. Ako želite postati lider, imate investiciju od 200 dolara, tri direktne osobe sa 200 dolara, i prva linija i vaša investicija prelazi 2000, postajete lider, imate 15, 7, 5, 3, 2 i 1 posto. Ako želite postati master, trebate imati vlastitu investiciju 1000 dolara, 3 direktna lidera i 5000 direktno i u prvoj liniji vlastite investicije, tada ste master, imamo 24 mastera, 15%, 7, p 4, 3, 1 i 3 dubine do 9. razine, 0,5%. Ako želite postati ekspert, ja se nadam da će ovaj mjesec biti nekoliko eksperata, neki su jako jako blizu. Dijeli ih svega nekoliko dolara investicija. Ekspert ima 5.000 dolara vlastite investicije, 3 mastera, dva moraju biti direktno, jedan može biti iz treće linije iz dubine. Eksperti dobivaju 16% na prvu liniju, 7% na drugu, pa zatim onda 5%, 4, 3, 1 i onda 0.5% i 0.3% do 20. dubine. Najveći nivo je top ekspert, imamo i trenutno 18 u svijetu, dakle eksperti imaju 3 eksperta, jedan može biti iz dubine, dva direktna, dobiva 17, 7, 5, 4, 3, 1 i do 24. dubine ekspert dobiva bonusa. Osim toga, ekspert sudjeluje u jednom kompenzacijskom planu, jer dobio je jedan top bonus, od mjesečnog prometa u Skyve Capitalu njih 18 dijeli 1%. Zato isto treba ostvariti neke aktivnosti, tako da nije svih 18 potpuno aktivno, tako da se dijeli, mislim ovaj mjesec je bio njih 14 su dijelili tih 1%. Osim toga, veći partneri mogu zaraditi više ako su aktivni. Ako imaju pet prodanih paketa u jednom mjesecu u direktnoj liniji, dobit će dodatnih 1%, dakle ukupno 16%. Sa 10 prodanih paketa dobiju 2% a sa 20 prodanih paketa u jednom kalendarskom mjesecu dobio i dodatnih 3%. To je ujedno i motivacija da imamo što više i direktnih suradnika. Uh, ovo je jedan fantastičan, jednostavan, što bi ja rekao, light kompenzacijski plan, gdje vi nemate mjesečnog stresa, obaveza, ne morate nikoga zivkati. Mi smo sami tražili od Skyway Capitala da pošalju obavje 7 dana prije, ako neko plaća na rate, da nas podsjeti jer vjerujte mi, svaki dan ljudi zaborave platiti, svaki mjesec, i onda ovaj, problem je kad istekne, jel, 24 e, dana. Evo, e, kaže Mitja, kada se ide na burzu, pa ja ću javiti čim budem znao točan datum. Evo, to je pravi, iskreni odgovor. E, e, ja se veselim što ćemo se ove, ovaj tjedan vidjeti sa partnerima u Osijeku, četvrtak u 18 sati u mačkama mi i u Beću se viđamo u subotu i nedjelju. Nedjelju mislim da u 12.30 je taj seminar. A sljedeći tjedan ćemo onda Zagreb, Ljubljana, Rijeka, pa onda do kraja mjeseca Subotica, Beograd. Onda ćemo poslije malo i do Splita otići i onda dalje na seminaru u Zagrebu u četvrtom mjesecu. Želim vam puno uspjeha, želim vam puno dionica, želim vam puno bonusa. Ugodnu večer i čujemo se i vidimo se sljedeći puta. Hvala, lijepo i laku noć.